Snimak koji se pojavio na društvenim mrežama prikazuje orangutana kako bezuspješno pokušava zaustaviti bager koji uništava njegov dom. Dok radnici ruše stabla u okrugu Kepatang na zapadu Bornea u Indoneziji, jedan orangutan pokušava zaustaviti ovu ogromnu mašinu. Ovaj video je snimila Međunarodna organizacija za spašavanje životinja, a nastao je još 2013. godine, ali tek prije nekoliko dana je pušten u javnost. Snimak detaljno pokazuje orangutana koji niz oboreno stablo ide ka bageru i pokušava ga zaustaviti da uništi šumu. U pokušaju da se popne na zahvatnu lopatu bagera, orangutan se okliznuo i pao u uništeno drveće, koje je do tog trenutka bilo njegov dom. Ova šuma jedna je od rijetkih staništa divljih orangutana u Indoneziji, ali joj zbog širenja plantaža, palminog ulja i drugih razvojnih projekata prijeti potpuno uništenje. Nedavna istraga koju je provela organizacija Greenpeace otkrila je najmanje 6 naselja koja su ilegalno izgrađena u blizini ove šume. Drvosječe najčešće noću ilegalno sjeku drveće, čak i u područjima u kojima su ženke orangutana izgradili gnijezda za podizanje svojih beba. Od 70-ih godina prošlog stoljeća do danas populacija orangutana se prepolovila. Oko 55% njihovih prirodnih staništa uništeno je u posljednjih 20 godina, a slična je situacija i sa drugim životinjskim vrstama koje s njima dijele svoje stanište. Ovaj video je izazvao brojne reakcije, a uglavnom idu u smjeru kako je čovjek najveće zlo na zemlji.